Današnje posebno izdanje emisije Vijesti iz Svete Zemlje posvećeno je Svetom pismu. Sveto pismo je pisana Božja riječ. Objavljivanjem u ljudskoj povijesti Bog je oživio riječi proroka Isusa i apostola. Sveto pismo sadrži istine o Bogu i čovjeku te istine o Božjem dijelu spasenja čovjeka. Poruke proroka i mudraca nisu ostale strogo usmene naravi, već su se u određenom trenutku počele zapisivati. Taj postupak je bio dug, a započeo je urezivanjem u kamenu i glini. Biblija je zapisana riječ koja govori kako se Bog objavio ljudskoj povijesti preko riječi proroka, mudraca, Isusa i apostola. Prvih pet knjiga Tora čini skup koji Židovi smatraju središnjim za svoju vjeru. Sveto pismo je veliko područje istraživanja u poljima povijesti, prava, znanosti i molitve. Važna arheološka otkrića i stari rukopisi povijesti otkrivaju velike tajne. Povijest Božjeg naroda započinje pozivom upućenom Abrahamu da napusti svoj rodni kraj uz Božje obećanje koje glasi: "Velik ću narod od tebe učiniti." Događaji koji su pratili Abrahamov narod odvijali su se stoljećima, te su uključivali razna mjesta, poput pustinje. Na brdu Sinaj, Bog se ukazao Mojsiju. Sinaj je mjesto na kojem je sklopljen savez između Boga i njegovog naroda. Il Sinaj si trova nel deserto. E Dio parla nel deserto. Sinaj se nalazi u pustinji. Bog govori u pustinji, jer ona pročišćava dušu. Bog je dao svoju riječ, objavio se na način koji je bio samo njemu vlastit. Želio je govoriti narodu u tajanstvenom okruženju. Bog je Mojsiju povjerio 10 zapovjedi. Tradicija kaže da je Božji glas bio poput vatre, letio je zrakom, a zatim je riječ zapisana u kamen. Zbog čega Bog govori i što to znači? Razgovarati s nekim znači učiniti ga živim, stupiti u zajedništvo s njim u savezu. To je ono što Bog traži. On želi komunicirati s čovjekom, a riječ nas čini živima. Sina je vezan za dar dekaloga, 10 zapovjedi zapisanih u kamenu i u srcu svakog čovjeka. Sina je gora vjere, mjesto susreta i saveza, gora ljubavi. La parola che Dio di Shema Israel, ascolta. Riječ Božja, Shema Izrael, slušaj Izraele, znači budi u tišini. Slušaj glas u pustinji, jer Bog ondje govori. Događaji ispripovjedani u Bibliji nisu odmah bili zapisani, već su proizašli iz iskustava proživljenih s Bogom, a zatim su se usmeno prenosili s oca na sina. Pripovijesti o patrijarsima prenosili su se na javnim događajima. Rabinska tradicija uči da je usmeni zakon prenesen zajedno sa zapisanim zakonom koji je Bog dao Mojsiju na gori Sinaj. Usmena i pisana tradicija se u povijesti Izraela stoljećima isprepliču. Biblijski tekstovi, narativni ciklusi u biblijskom pisanom tekstu u početku su prošli kroz fazu usmenog prenošenja. Možemo biti sigurni da u biblijskom tekstu postoje književni načini koji olakšavaju pamćenje. Pamćenje danas pripada židovskoj tradiciji. Mnogi Židovi znaju i boju mnogih tekstova spisa. Djeca od malih nogu ukrašavaju čitav psaltir. Dakle, usmeno prenošenje Biblije i dalje pripada pisanoj redakciji. Prvih pet knjiga Biblije, Tora, čini skup koji Židovi smatraju središnjim za svoju vjeru. U kršćanskoj Bibliji tih pet knjiga čine petoknjižje, koje se sastoji od knjige Postanka, knjige Izlaska, Levitskog zakonika, knjige Brojeva i Ponovljenog zakona. Druga glavna cjelina nosi naziv povijesne knjige, jer sadrži prepričane događaje koji su se zbivali u razdoblju od 12 stoljeća.
Više puta i na više načina Bog nekoć govoreše ocima po prorocima. Konačno u ove dane progovori nama u Sinu. Isus nam je ostavio pripovijesti koje su jednostavne i svima razumljive, kako ribarima Galileje, tako i jeruzalemskim pismoznancima. Isusovi učenici su preko evanđelja prenosili svjedočanstvo njegova života. Od drugog stoljeća crkvena tradicija pripisuje evanđelja svetom Mateju, svetom Marku, svetom Luki i svetom Ivanu. Prva tri evanđelja nazivaju se sinoptičkim evanđeljima zbog velike međusobne sličnosti. Carinik Matej postao je Isusov učenik, a pisao je o kršćanima koji su se obratili sa židovstva. Njegovo djelo, sastavljeno vjerojatno na aramejskom jeziku, prevedeno je na grčki. Tradicija govori o Marku kao Petrovom pomoćniku i prevoditelju u rimskoj zajednici. Un narratore formidabile perché con tinte. Sveti Matej je bio iznimno dobar pripovjedač koji koristi kontrast svjetlo-tamno i na taj način opisuje Isusovo okruženje. Zato nam je kao pisac blizak, pomalo nepoznat, ali izvrstan. Luka, liječnik poganskog podrijetla, sastavio je treće evanđelje. Lukino djelo napisano je na kulturnom i profinjenom grčkom jeziku. U trećem evanđelju Isus predstavlja Boga kao oca koji prašta. Isusov nauk oblikuje se i u drugim novozavjetnim knjigama, u poslanicama svetog Pavla i drugih svetih autora, kao i u knjizi Otkrivenja. Ovi spisi sadrže razmišljanje ranih kršćana o Isusovom životu i o njegovom nauku. Apostol Pavao je svojim spisima i nadasve svojim životom proširio taj nauk na sve ljude. Kao što je rekao sveti Ivan Pavao II. Krist je kroz slike mogao prodrijeti u um i srce apostola i svih ljudi. Stanovnici malih sela Galileje i Judeje pohrlili su čuti poruku. Isus je koristio razne primjere kako bi ljudi mogli vidjeti, čuti i razumjeti. Govorio je o pastiru koji je izgubio ovcu, sijaču koji je sijao sjeme na različitoj zemlji, o izgubljenom sinu. Slušatelji su shvatili da je govorio o njima, o izgubljenoj ovci, sjemenu koje mora donijeti plod, o djeci koje je potrebna očeva ljubav. Riječ tijelom postade i nastani se među nama, puna milosti i istine. Krist je uspostavio kraljevstvo Božje na zemlji. Radosna vijest koja je objavljena u ovoj blagoslovljenoj zemlji danas se navješta u svim krajevima svijeta. Biblija je neiscrpan izvor u pogledu istraživanja, osobito u pogledu povijesti, prava, znanosti i molitve. Prema katoličkom kanonu, Biblija se sastoji od 73 knjige, napisane u razdoblju od 15 stoljeća. La Bibbia, questo complesso di libri. Biblija kao skup knjiga ima dva autora. Prvi je sam Bog, a drugi je čovjek, odnosno pisac, hagiograf. Bog je kao božanski autor nadahnuo, potaknuo um, volju i snagu pisaca koji su njegove riječi zapisali. Kroz riječi se, tako reći, pojašnjavaju činjenice, iznose se u pisanom obliku i čine ono što nazivamo Biblijom. Nakon povratka iz babilonskog sužanjstva u 4. stoljeću prije Krista započinje dug proces zapisivanja događaja koji obuhvaćaju cijelu izraelsku povijest. Zapisi su nastali korištenjem starijih tekstova o kojima su brinuli i kojima su bili vjerni prepisivači. Lo studio del numero stragrande, enorme di manoscritti.
Proučavajući brojne sačuvane rukopise iz raznih razdoblja, možemo vidjeti kako postoji velika vjernost i pažnja u prenošenju teksta. Među tisućama novozavjetnih rukopisa, sličnost je iznimno velika. Dakle, značenje teksta je praktički nepromijenjeno. Razlike se ponekad odnose na poneku riječ, glagolski oblik ili zamjenu određenog pojma, ali ne i na suštinu teksta. S kršćanske točke gledišta nema sumnje u pomoć providnosti koja nije dopustila da se izgube tekstovi vjere. Budite s nama idući tjedan kada nastavljamo s posebnim izdanjem Vijesti Svete Zemlje, koje će biti posvećene prijevodu izvornih tekstova Biblije i Svetom Jeronimu, crkvenom naučitelju i prevoditelju Svetog pisma na latinski jezik.